Dosta u posljednje vrijeme političari vremena troše na raspravu o gospodarskoj situaciji u Hrvatskoj, na izazove koje prepoznaju i na rješenja koja nude. No, jednako tako, mnogo je tih obećanja prije svega temeljeno na onome što mnogi od njih smatraju da bi moglo biti zanimljivo biračima. Zato smo mi danas odlučili razgovarati o izazovima hrvatskog gospodarstva, prije svega kroz situaciju na tržištu rada, jer upravo je to jedan od najvećih izazova za Hrvatsku u sljedećim godinama, sa stručnjacima koji su to ozbiljno analizirali. Riječ je o ekipi Svjetske banke koja je pripremila poseban izvještaj o situaciji vezanoj za ljudske potencijale u Hrvatskoj. Drago mi je da u našoj emisiji mogu pozdraviti gosta koji nam se priključuje uživo iz Beča. To je gospodin Nitin Umapati, ekonomist Svjetske banke, specijaliziran za pitanje socijalne skrbi i rada. Mr. Umapati, welcome to our program. Dobrodošli u našu emisiju. It's a pleasure to be here. Čast mi je zadovoljstvo. U svom radu fokusirani ste na demografiju u Hrvatskoj. Kako biste ju opisali? Well, I would like to start with the positive. Za početak želim reći nešto pozitivno. Važno je naglasiti da kada stanovništvo stari, to je postignuće zbog smanjenja smrtnosti i povećanja razine zdravstvene zaštite, ali to donosi i neke ekonomske rizike. Znamo da hrvatsko stanovništvo brzo opada, ta je stopa jedna od najviših u Europskoj uniji. Znamo da raste i razina ovisnosti, što znači da je sve više ljudi koji su 65 godina i stariji u odnosu na one u radnoj dobi. To rezultira manjkom radne snage i u biti stvara rizike za rast. I to je u biti problem. Iz demografske perspektive mislim da je teško promijeniti situaciju. Teško je promijeniti stope nataliteta i mortaliteta i to je trend koji je teško promijeniti. No ono što nije zapisano u kamenu je činjenica da reakcija gospodarstva ovisi itekako o vladinim politikama, o tome kako ljudi donose odluke vezano uz obrazovanje, kakve odluke donose u vezi zaposlenja i to može biti kompenzacijski faktor za smanjenje populacije koja je radno sposobna. No, postoji paradoks. Dok postoje ovi problemi vezani uz starenje i smanjenje stanovništva, u Hrvatskoj postoji i vrlo niska stopa participacije u gospodarskim aktivnostima, što je problem, jer s jedne strane dobivate zapravo puno manje ljudi, a povrh toga imate i migracije. Hrvatska je također jedna od zemalja koja ima najvišu stopu imigranata, dakle koji odlaze iz zemlje, i tu je situacija gdje imate jednu točku napetosti. Kako biste ostvarili rast, morate ulagati u kvantitetu radne snage, ali isto tako i u kvalitetu ljudi. Prije nego što se osvrnemo na rješenja koja su ostvariva, koji je najgori mogući scenarij ako Hrvatska ništa ne poduzme u pogledu demografskih problema? Najgori mogući scenarij je sljedeći. Zapravo imamo neke brojke. Moji kolege procjenjuju da u pogledu onoga što će se dogoditi ako bude status quo. To znači da je akumulacija ljudskog kapitala će se smanjiti. I u tom slučaju imate vrlo skroman rast u sljedećih 25 godina. Taj rast nikako neće biti dovoljan za konvergenciju sa prihodima zemalja Europske unije. No, to se može kompenzirati i u osnovi rješenja se svode na poboljšanje mogućeg gospodarskog rata, a iste projekcije pokazuju da ako uspijete povećati kvalitetu radne snage, možete gotovo udvostručiti
stopu rasta i možete ostvariti konvergenciju sa europskim zemljama do 2030. Osvrnimo se sada na različite elemente neupotrebljenog ljudskog kapitala u Hrvatskoj. Prvo, spominjete potrebu za obrazovanjem i zaposlenje među mladima. Koliko je to velik problem? Samo želim napraviti korak unatrag i istaknuti glavne točke koje su problematične u Hrvatskoj. Dakle, spomenuli ste mlade ljude koji se ne obrazuju, koji nisu zaposleni. Imate i neke skupine žena, osobito mlade žene i starije žene koje ne sudjeluju. I mislim da i općenito stariji radnici imaju tendenciju ne participirati u ekonomskoj aktivnosti. Ali mislim da tu govorimo o posebnoj kategoriji. Tu je jedan scarring efekt. Dakle, to znači da ako ne započnete karijeru ubrzo nakon što diplomirate, zapravo akumulirate deficit i vrlo je važno da ne ostanete izvan tržišta rada nakon što završite obrazovanje i da uđete, dakle, na tržište rada. I mislim da je tu veliki problem, jer svjedočimo tome da velik broj mladih u Hrvatskoj imaju tendenciju i dalje biti nezaposleni čak i nakon godinu dana, kak i 5 godina nakon diplome, i to je zapravo taj izazov prelaska iz obrazovanja u radno okruženje. Drugo, primijetili smo probleme sa mobilnošću. Dakle, postoje radna mjesta negdje drugdje, ali mladi ne odlaze svoje mjesto stanovanja gdje žive sa roditeljima. Zapravo razina, odnosno stopa stanovanja s roditeljima je mislim 67%, dakle najviša u Europskoj uniji. Dakle, mladi čak iznad 30 godina žive sa roditeljima i mislim da postoje način na kojima možemo motivirati i omogućiti mladima da odu tamo gdje su radna mjesta. I u konačnici mislim da je jedan od elemenata koji je odgovoran za visoku razinu neaktivnosti mladih je zapravo nejednakost vještina, bilo da je riječ o visokom obrazovanju ili strukovnom obrazovanju. Većina poslodavaca ističe ključnu barijeru za poslovni razvoj, zapravo nemogućnost da nađu potrebne vještine prema Svjetskoj banci, odnosno našem istraživanju. To je druga najvažnija barijera za poslovni razvoj u Hrvatskoj. Prebacimo se sada na drugi problem. To je sudjelovanje žena na tržištu rada i tu ste primijetili neke probleme u Hrvatskoj. Upravo tako, to je točno. Uočili smo veliku diskrepanciju između stopa sudjelovanja žena u Hrvatskoj i Europskoj uniji, a isto tako između žena i muškaraca. Tu je isto tako veliki jaz. I ova disproporcionalna stopa se zapravo može objasniti trima faktorima. To je teret skrbi. U Hrvatskoj žene nose disproporcionalan teret za djecu, kao i kad riječ o skrbi za starije. Mislim da je jedno od rješenja zapravo biti učiniti skrb o djeci dostupnijom, osobito kad riječ o kvaliteti. Drugo pitanje, vrlo mala stopa žena, mali postotak žena je zapravo zaposlena na pola radnog vremena. Dakle, takvo zaposlenje na pola radnog vremena je fleksibilno i vrlo je važno imati tu priliku, zato što u tom slučaju će članovi obitelji sudjelovati u raspodjeli tereta
da skrbi o djeci. I slično onome što sam rekao o mladima, kada ne sudjelujete na tržištu rada, gubite vještine. Dakle, šteta od nesudjelovanja može se akumulirati i puno je teže zapravo ponovno ući na težište, na tržište rada i zapravo isto tako dolazi do razlika u plaći. Dakle, puno je bolje biti zaposlen na pola radnog vremena, ali honorarno, nego uopće nezaposlen. No, naravno, morate imati skrb o djeci i ako to imate, puno je bolje biti zaposlen na puno radno vrijeme i tada djeca dobivaju i nužno obrazovanje, što je isto tako važno. Treći jaz koji ste primijetili, o kojem zapravo upozoravate, su stari radnici, dakle radnici stariji od 50 godina. Koji je problem s njima u Hrvatskoj? Proveli smo analizu mirovinskog sustava i zapravo sustav socijalne zaštite može imati velik učinak na način na koji ljudi donose odluke o radu. No, ovdje su zapravo penzije odgovorne za utjecanje na ranije umirovljenje među starijim radnicima i vidimo da je ovo ranije umirovljenje puno prisutnije u Hrvatskoj nego u drugim zemljama. I zapravo je to problem, zato to što se smanjuje broj ljudi koji rade u odnosu na one koji ne rade. Ta stopa je jedna od manjih unutar Europske unije i u isto vrijeme zapravo povlačite velik broj ljudi sa tržišta rada i to su iskusni ljudi koji imaju određena znanja i koji možda i dalje mogu biti produktivni. I zapravo se zdrava dob povećava u Hrvatskoj. Dakle, dob kada se odlazi u mirovinu se može povećati i tu postoji velik prostor za zapravo mogućnost za rano umirovljenje u Hrvatskoj. To je kompleksna tema, nema lakog rješenja jer treba biti pošten i adekvatan kada se planiraju ove stvari, ali u isti mah ne smijemo penalizirati ljude koji žele raditi, osobito one koji imaju određene vještine i koji žele doprinijeti gospodarstvu. Dakle, vi ste nam zapravo ponudili tri mete, ako to tako mogu reći. Dakle, mladi, nezaposleni i neobrazovani u ovom trenutku, žene i radnici stariji od 50 godina. Uočavate li neke najbolje prakse u Europi sa zemljama koje već imaju probleme s kojima se Hrvatska suočava, a koje bismo trebali slijediti. Imamo okvir za to. Dakle, počet ću s time. Dakle, postoje tri stupa koja preporučujemo. Prvo su konkurentne vještine, zatim omogućavanje uvjeta i koordinirani poticaji. Kompetitivne vještine, to je nešto vrlo jasno, u smislu da se radi o osiguravanju toga da mladi koji diplomiraju imaju vještine, posjeduju vještine koje su potrebne na tržištu rada. Puno je primjera kako to možemo učiniti. Možete unaprijediti svoj obrazovni sustav. Primjerice, u Hrvatskoj postoji disproporcionalna uloga strukovnog obrazovanja i naukovanja. Velik broj mladih se uključuje u ovakav tip obrazovanja. Druga skupina o kojoj treba govoriti su odrasli, jer zapravo Hrvatska ima malo sudjelovanje u obrazovanju odraslih, a s obzirom na promjene u radnom okruženju, na tehnološke promjene i sve ostalo, od ključne je važnosti da imamo pristup i motivaciju kako bi ljudi obnovili svoje vještine i kako bi usavršili svoje vještine. Druga skupina koja je tu važna je tercijarno obrazovanje i tu vidimo jedan srazmjer u odnosu na ono što tržište rada želi. Dakle, to su STEM područja u odnosu na humanističke znanosti. Velik broj onih koji su završili humanističke znanosti i tu je važno imati i savjetovanje o karijeri. Treba koristiti transparentne sustave koji prikazuju statistike o obrazovanju. Dakle, tako
da oni koji donose odluke o svojem obrazovanju imaju jasnu viziju onome što mogu očekivati u pogledu svojeg puta tijekom njihovog životnog vijeka. Treći stup su zapravo uvjeti koji omogućavaju što se može učiniti da se omogući migracija i veće sudjelovanje. Kada je riječ o migracijama, važno je stvoriti partnerstvo sa matičnim zemljama koje šalju svoje ljude u Hrvatsku kako biste zapravo dobili vještine koje su potrebne na vašem tržištu rada. Isto tako je vrlo važno osigurati adekvatan paket usluga za integraciju, dakle učenje jezika i tako dalje, kako bi ovi radnici bili zaštićeni, ali u isti mah kako bi vam doveli vještine koje su vam potrebne. Dakle, to je situacija u kojoj svi zapravo dobivaju i aktivno sudjelovanje, to je sljedeći stup, sljedeća trenutačna situacija u smislu troškova je jedna od manjih. Treba aktivirati usluge koje pružaju savjetovanje o karijeri, rehabilitaciju, osposobljavanje i to je vrlo važno, posebno za one najranjivije skupine koje doista trebaju pomoć kako bi izišli i uključili se na tržište rada i bili aktivni. I što se tiče koordiniranih poticaja, tu smo govorili o penzijama i tu je važno imati poticaje za ljude da rade. Dakle, primjerice, ako dobivate socijalnu pomoć, ne biste trebali biti penalizirani ako nađete posao. I često su ove naknade zapravo dizajnirane tako da ih ne dobivate ako nađete posao. Dakle, treba doći do postupnog ukidanja ovih naknada. Kada govorimo o penzijama, važno je ograničiti prilike za rano umirovljenje i isto tako promovirati odgađanje umirovljenja i to su, dakle, pitanja dizajniranja mirovinskog sustava i u svojem izvješću imamo mnogo pojedinosti o tome. I za kraj želim dodati samo još nešto. Mislim da je od ključne važnosti gledati i sagledati dokaze. Provedeni su brojni dokazi, brojne analize i mi kao banka nismo samo banka koja osigurava financije, nego i znanje. I u tom pogledu imamo jednu sintezu znanja i to smo pokušali zrcaliti u našem izvješću, ugraditi iskustva iz Europe kako Hrvatska ne bi ponovila greške drugih zemalja. Nakon što sam poslušao vašu analizu, mislim da je jedan od najvećih izazova za državnu administraciju zapravo redizajnirati same sebe od toga da budu reaktivni i da budu proaktivni. Već desetljećima imamo previše nezaposlenih i sada se moramo fokusirati na činjenicu da imamo nedostatak radnika za sve prilike koje su otvorene u ekonomiji. Koliko je teška ta transformacija državne administracije i njezina sposobnost da brzo reagira u ovoj situaciji. Institucionalna promjena je izuzetno složena zbog različitih ciklusa. Govorimo o demografskih, ekonomskim promjenama koje traju desetljećima. Ali jedno rješenje koje je urodilo plodom na mnogim mjestima je u biti stvaranje partnerstva sa privatnim sektorom. U primjerima o kojima sam govorio, bilo da je riječ o kompetitivnim vještinama, o unapređenju strukovnog obrazovanja, migracijama, aktivaciji, mislim da je od ključne važnosti uključiti privatni sektor i razviti s njima te programe, jer mislim da će tada biti puno više zapravo doticaja s onim što se zapravo događa na tržištu rada i zapravo nećete pružati usluge koje ne može tržište apsorbirati. Dakle, moj odgovor sljedeći. Dok institucionalne promjene mogu biti složene, formula koja je funkcionirala u mnogim zemljama je zapravo stvaranje bližih i tješnjih veza sa privatnim sektorom u pogledu planiranja, dizajniranja, financijskih poticaja u pogledu obrazovanja odraslih i tako dalje. Dakle, i Hrvatska tu ima puno potencijala. Započeli smo ovaj razgovor najgorim scenarijom
u pogledu onoga što će se dogoditi u Hrvatskoj ako se Hrvatska ne pozabavi problemima na tržištu rada. Završimo suprotnom situacijom, pozitivnim mogućnostima. Što se može dogoditi, što može donijeti otvaranje ovih ljudskih potencijala u Hrvatskoj? Okay, in a nutshell, I think ukratko rečeno, mislim da su to vještine i poboljšanje, unapređenje sudjelovanja u onim skupinama koje zaostaju. Isto tako, identificirali smo velike jazove u Hrvatskoj. Mnogo je skupina koje su u nepovoljnom položaju na različitim lokacijama, u različitih dobi, različitih vještina. Mislim da sve jazove treba zatvoriti. Hrvatska si ne može dopustiti neiskorišteni ljudski kapital. To naprosto nije opcija, jer kao što sam rekao, populacija stari, to će izvršiti dodatne pritiske na socijalni sustav, na sustav zdravstvene skrbi. Ne želite da ove stope se povećaju, a to se može povećati poboljšanjem uvjeta za vaše građane. A ako uspijemo u zatvaranju tih jazova, gdje možemo vidjeti rezultate tog uspjeha? Ukratko reći, mislim da ćete postići razine rasta koje imaju razvijene europske zemlje i mislim da će vam to u principu omogućiti konvergenciju, puno bržu konvergenciju sa stopama prihoda u Europskoj uniji, dakle uslijed ovih demografskih struktura. Isto tako dobit ćete i bonus da ćete i smanjiti stope ovisnosti i zapravo ćete dobiti veće prihode za smanjenje fiskalnog deficita koji je rezultat stanovništva koje stari. Naš gost uživo iz Beča bio je Nitin Umapati, ekonomist Svjetske banke fokusiran na tržište rada i socijalnu skrb. Predstavio jedan opsežan izvještaj od više stotina stranica posvećen hrvatskoj situaciji u Hrvatskoj sa tržištem rada, sa radnicima, sa upozorenjima na probleme s kojima se suočavamo, ali i sa rješenjima koje Svjetska banka kroz svoje eksperte nudi. Thank you very much once again. Još jedan put hvala lijepa. Hvala vama.